Dragi učenici, dobar dan, lijepo vas pozdravljam. Naša današnja lekcija iz etike za četvrti razred glasi Osporavanja etike, amoralizam i skepticizam. Moje ime je Zoran Kojičić, danas ću biti vaš nastavnik iz etike. Prije svega, pripremimo se za rad. Pripremite svoje bilježnice i olovke, osigurajte pristup internetu i pozorno pratite usmene i pismene upute nastavnika. Zaustavite ovaj video kako biste riješili zadatke i zadatke predajte u dogovoru s vašim nastavnicima. Na početku prisjetite se pojmova moralno i nemoralno kad govorimo o ljudskom ponašanju. Možete li navesti po tri primjera za moralno i po tri primjera za nemoralno ponašanje u društvu? Što je za vas moralno, a što nemoralno ponašanje? Pauzirajte video i riješite prvo ovaj zadatak. Danas ćemo se baviti temom osporavanja morala. Kako bismo se uveli u tematiku, pred vas ću postaviti nekoliko zadataka. Prvo, pogledajte kratki video na linku koji je pred vama. Pauzirajte video lekciju kako biste pogledali video na linku. Promislite malo o videu koji ste pogledali. U video igri promovira se nasilje, vatreno oružje i ubojstvo. Mislite li da je u redu kreirati takve video igre? Biste li vi kao roditelji dali svoje djeci da igraju takve video igre? Pred vas ću postaviti dvije suprotne pozicije. Prva pozicija podržava video igre poput ovih, druga pozicija ne podržava. Navedite po dva argumenta za svaku od ovih pozicija. Probajte gledati što širu sliku prednosti i mana tih igara i bez obzira na vaše osobno mišljenje, zauzmite objektivne stavove i pokušajte u bilježnici zapisati po dva argumenta koji bi podupirali ove navedene pozicije. Igrate li vi video igre? Koje su vam omiljene igre? Što mislite o video igrama u kojima je prisutno nasilje kao u ovoj igri za koju smo pogledali video? Nasilje u video igrama otvara nekoliko etičkih pitanja. Pokušajmo zamisliti razgovor o toj temi između osobe A i osobe B. Osoba A može načiniti sljedeću tvrdnju. Neke video igre koje promoviraju nasilje trebaju biti predmet naših moralnih procjena. Potom osoba B odgovara. Nasilje u video igrama ne treba biti predmet moralnih procjena jer video igre nisu dio stvarnog svijeta. Na to bi osoba A mogla odgovoriti. Ipak, neke video igre potiču moralno problematično ponašanje i u stvarnom svijetu. I napokon, osoba B daje dalje argument. Naše akcije izvan igre nisu izazvane akcijama u igri koje se ne vežu uz moralne procjene. Tko je po vama ovdje u pravu? Zapišite odgovor u bilježnicu. Pokušajte odgovoriti i na sljedeće probleme. Kako biste vi riješili problem nasilja u videoigrama? Biste li dozvolili prodaju videoigara koje promoviraju nasilje, posebno maloljetnicima? Je li opravdano da postoje takve igre koje promoviraju nasilje? Zašto su nam one toliko važne? Zašto ljudi uživaju u njima? Mislite li da one loše mogu utjecati na pojedince koji ih igraju? Istražite ovu temu i pronađite argumente za i protiv, a odgovore napišite u svoje bilježnice. Ako se na tren odmaknemo od videoigara, možemo prijeći na probleme iz stvarnog svijeta, posebno etičke dileme. Abortus, smrtna kazna, eutanazija, ljudska prava, sve su to otvorena etička pitanja na koja društvo nudi više odgovora. Mislite li da se ljudi mogu složiti oko tih problema? Mislite li da će ikada i moći? Da ćemo pronaći jednoznačne odgovore na ta pitanja? Većina ljudi ne slaže se oko tih pitanja, iako su već iznijeli sve razumske argumente za i protiv. Ako se već oni ne mogu složiti oko etičkih problema, trebaju li nam uopće moralne tvrdnje koje se vežu za njih? Možemo li povezati
naše moralne prosudbe i procjene oko nekih akcija, ako se katkada čini da su sve rasprave uzaludne i da se nikad nećemo složiti oko neke teme ili problema u etici. Što će nam uopće ta moralnost o kojoj stalno pričamo u etici? Možemo li mi živjeti bez nje? U etici postoji stajalište koje negira moralnost. Radi se o pojmu amoralizma. Taj stav glasi da pri našim postupcima ne moramo uzimati u obzir moralne kriterije, odnosno da za donošenje odluka u životu naši moralni postupci nisu relevantni. To nas ostavlja s pitanjem zašto se onda uopće i ponašamo moralno. Pogledajmo na primjeru. Možemo se zapitati zašto je loše krasti? Naravno, na to pitanje možemo dati odgovor da je loše krasti zato što nas to može dovesti u neprilike ako budemo uhvaćeni na djelu, ali i da je loše krasti zato što ne bismo trebali uzimati od drugih ono što su stekli na pošten način. Ipak, što ako ne bi bilo posljedica pod nas ako ukrademo? Sigurno i dalje stoji argument da uvijek postoje posljedice po druge ljude. Oni od kojih smo ukrali bi sigurno patili da im se nešto ukrade. A moralist bi na to mogao jednostavno reći, baš me briga. A moralist je osoba koja je u stanju donositi moralne prosudbe. To je osoba koja se i vodi razumom, ali za razliku od moralista, nije motivirana donositi moralne procjene, odnosno djelovati prema moralnim procjenama. Kritičari amoralizma često tvrde da takve osobe možda zapravo i ne postoje u stvarnosti, da su samo etička fikcija. Što vi mislite? Postoje li osobe kojima zbilja nije važna moralnost i ispravnost moralnih prosudbi? Možemo prijeći i na novi problem u etici koji se odnosi na drugi dio naše lekcije, novi pojam koji ćemo obraditi. Polazimo od jednostavnog pitanja. Postoje li objektivne moralne istine? Istine koje vrijede za sve ljude i u svim situacijama. Počnemo od ovoga. Mislimo li svi da je Hitler zao? Jeste li možda upoznali nekoga tko misli da je Hitler učinio dobru stvar kad je započeo drugi svjetski rat i naredio ubijanje milijuna ljudi u svijetu? Ako jeste, vjerojatno se danas radi o takozvanim neonacistima koji podržavaju Hitlerove ideje i akcije. No pogledajmo i drugo etičko pitanje. Što mislite? Je li ubojstvo moralno? Ne. Sigurno ćete reći. Naravno da nije. Ali, što ako ubijemo pile za ručak? Čiji život vrijedi više? Život čovjeka ili život pileta? Jesu li ta dva ubojstva jednaka? Zašto neki ljudi misle da nisu? Tko je taj koji određuje da mislimo da ljudski život vrijedi više? Kao što vidite, etika je puna ovakvih otvorenih pitanja i pitanja na koja nam je katkad teško dati jednoznačne odgovore. Upravo zato dolazimo do novog pojma u našoj lekciji. Još jedan stav u etici koji dovodi u pitanje samu moralnost jest etički skepticizam. Sam pojam skepticizma dolazi od stajališta u grčkoj filozofiji da možemo sumnjati u naše znanje o svijetu ili o sebi, da sve možemo staviti pod znak pitanja. Slijedom toga i u etici možemo dovesti u pitanje moralno znanje, odnosno možemo se zapitati znamo li što je uopće moralno ispravno začiniti. Skeptici će tvrditi moralno znanje ne postoji. Ne možemo sa sigurnošću tvrditi objektivne moralne istine. Neki od njih će upravo navesti argumente koje smo ranije ispominjali. Postoje mnoge moralne tvrdnje oko etičkih pitanja oko kojih se ljudi ne slažu. Zato ništa u etici ne možemo znati ni tvrditi sa sigurnošću. Dva i dva daju četiri. Tvrdnja je koju možemo objektivno provjeriti, tvrde etički skeptici. No, tvrdnja abortus je moralno neprihvatljiv, kažu skeptici, nije odraz objektivne istine nego naših osobnih preferencija.
Moralni iskazi su i normativni, pa ih se zato ne može verificirati, odnosno ne može se utvrditi njihova istinosna vrijednost. Stoga će etički skeptici uvijek tvrditi da ne postoje objektivne moralne istine. Jedan od glavnih predstavnika ovog pogleda u etici jest grčki filozof Piron, osnivač skepticizma. Pironski skepticizam jest sumnja u postojanje moralnih tvrdnji. Neki etičari na taj su problem odgovorili uvođenjem novog pojma. Moralne istine mogu vrijediti za neke ljude ili kulture, dok za druge ljude ne predstavljaju moralnu istinu. To je pozicija etičkog relativizma. Etički relativizam tvrdi da moralni zakoni nisu univerzalni, ne vrijede za sve ljude i u svim uvjetima, nego se odnose na okruženje, odnosno kontekst iz kojega nastaju, odnosno na osnovu kojega se tumače. To je stajalište i jedno od najčešće zastupljenih stajališta prema kojima se vrednuju moralne tvrdnje. Uzmimo za primjer samo postupanje prema mrtvima. Mi najčešće pokapamo naše mrtve, dok se u drugim kulturama mrtvi spaljuju, a u jednom plemenu na Madagaskaru mrtve odkapaju u godišnjim festivalima, oblače ih u novu odjeću i pleše s njima. Dok je kod nas to posve nezamislivo, u njihovoj kulturi sasvim prihvatljivo i moralno, odnosno to je dio njihovih običaja. Već se dugo bavite etikom i vjerujem da sad već možete sami navesti neke primjere za etički relativizam. Zamislite neke moralne tvrdnje, odnosno moralne istine, koje vrijede za vas, a nisu moralne istine za neke druge ljude. Navedite barem tri primjera, a potom navedite i suprotne primjere. Navedite tri moralne istine koje vrijede za druge ljude, ali koje vi ne smatrate moralnima. Zanima me, kako bismo zaključili ovu lekciju, kamo biste sebe smjestili u odnosu prema ovim pojmovima? Jeste li amoralist, moralni skeptik ili relativist? Mislite li da nam moralnost ne treba? Mislite li da moralne istine ne možemo ni spoznati? Ili da one ovise o kontekstu, situaciji, društvu, kulturi? Ispunite ovu tabelu i odredite se prema argumentima. Izaberite svoju poziciju i napišite obrazloženje u nekoliko rečenica zašto ste izabrali baš tu poziciju. Ovime završavamo današnju lekciju. Hvala vam što ste pozorno pratili i lijep pozdrav svima.